Hi, I'm Dario. In this video I'll be reviewing the Sunway Gear Hyper rubber. I'll show you measurable data including the sponge hardness, which I measured using a durometer. In addition to my standard weight measurements, this time I'm also using a spin measuring device to obtain objective data on how much spin the rubber can generate and to compare this result with those of the other rubbers I tested. As in my previous reviews, I will fill this table with data and ratings from 1 to 10 for each segment. If you like to compare it with other rubbers, check the video description for a link to Google Sheet containing data for all the rubbers I tested. I also show you how the rubber performed in actual tournament matches. Before we begin, I like to mention that this video is not sponsored by Sunway. They did provide the rubber for testing, but all the opinions expressed in this review are entirely my own. I'll be speaking in Croatian, but I prepared English subtitles for viewers who do not understand Croatian. You can enable them in the video settings. U posljednje 3 recenzije već ste mogli vidjeti nekoliko Sunway proizvoda. Prvo sam recenzirao tenisice Aqua Pulse, zatim drvo Froster Pro, nakon toga gumu New Target National. Sada je na red došla još jedna iznimno popularna Sunway guma Gear Hyper. Pakiranje Gear Hypera konstrukcijom je slično pakiranju Target Nationala, samo što dolazi u drugim bojama. O tome sam već govorio u recenziji Target Nationala, pa se neću ponavljati. Dodao bih samo da uz gumu dobivate i kvalitetnu Sunway zaštitnu foliju s kojom možete dodatno produžiti njezin vijek trajanja. Na testu imam plavu verziju Gear Hypera s maksimalnom debljinom spužve. Moj primjerak zajedno s pakiranjem teži 91 gram, neizrezana guma teži 60 grama, a nakon rezanja prema dimenzijama drva Sunway Froster Pro i lijepljenja trima slojevima ljepila, jednim na drvu i 2 na gumi, teži 47 grama. Kada u obzir uzmemo dimenzije i masu neizrezane gume, dobivamo površinsku masu od 0,2217 grama po četvrnom centimetru. Taj je podatak najprikladniji za usporedbu s ostalim gumama koje sam testirao. Gear Hyper dolazi u trima varijantama tvrdoće spužve, pa možete birati između 37, 38 i 39 stupnjeva. Za ovaj sam test odabrao srednju tvrdoću, odnosno verziju od 38 stupnjeva. Budući da proizvođačke skale nisu izravno usporedive, kao i uvijek izmjerio sam tvrdoću svojim durometrom kako bih rezultat mogao usporediti s ostalim gumama koje sam testirao. Prema skali Shore O, moj primjerak ima tvrdoću od 50 stupnjeva. U mojem standardnom testu ljepljivosti i odskoka jasno se vidi da top sheet nije pretjerano ljepljiv, ali ipak ima dovoljno ljepljivosti da na kratko podigne lopticu sa stola. Zapravo je u početku bio otprilike jednako ljepljiv kao i Sunway New Target National. Što se tiče odskoka, vidi se da nije pretjerano visok, međutim, čim pokretu dodate malo više zamaha, loptica odskače osjetno više. Trampolin efekt također nije posebno izražen, ali je ipak nešto izraženiji nego kod Target Nationala.
Kod ljepljivosti topšita važno je napomenuti da je ono što ste vidjeli u ovom isječku snimljeno s novom gumom, neposredno nakon otvaranja, pakiranja i ljepljenja na drvo. Jednako radim i prilikom testiranja svih ostalih guma, međutim, nakon kratkog razdoblja korištenja ta ljepljivost potpuno nestala. Guma sada više nije ni malo ljepljiva, dok je primjerice Target National zadržao svoju ljepljivost. Što se tiče elemenata igre, krenut ćemo od servisa. U ovom isječku možete vidjeti kratki backspin servis s Gear Hyperom na mojem standardnom drvu Victa Skoki Niva ZC. Pri vrhu ekrana cijelo vrijeme možete pratiti izmjerenu količinu rotacije za svaki servis. Izveo sam 30 servisa kako bi dobio reprezentativan prosjek te ga usporedio s rezultatom svoje standardne gume, ali i ostalih guma koje testiram. Prosjek valjanih mjerenja iznosio je 49 okretaja u sekundi. Najviše izmjerena vrijednost bila je 56, a najniža 44 okretaja u sekundi. Prosječna brzina servisa iznosila je 12 km na sat. Prema Spin Site-ovoj klasifikaciji rezultat od 49 okretaja u sekundi nalazi se u gornjoj polovici raspona naprednih igrača. Od ukupno 30 servisa, njih 29 imalo je pravilnu donju rotaciju. Samo jedan servis nije uključen u izračun jer je uz donju imao i previše poslovnične rotacije. Za usporedbu, moja standardna guma Hurricane 3 National na istom je drvu ostvarila nešto višu prosječnu rotaciju od 53 okretaja u sekundi, dok je Sunway Target National ostvario 48 okretaja u sekundi. Prosječna brzina kratkog servisa bila je gotovo jednaka na svim trim gumama. Moram priznati da su me ovi rezultati iznenadili. Ovaj sam test proveo kada je guma već potpuno izgubila ljepljivost. Kada bih je procjenjivao samo na temelju izgleda i dodira, rekao bih da nije sposobna proizvesti mnogo rotacije. Zato su me izmjerene vrijednosti ugodno iznenadile. Ipak se osjeća određena razlika pri servisu zbog toga što guma nije ljepljiva i ima malo življu spužvu, malo je teže zadržati lopticu kratkom. Međutim, to nije pretjerano teško jer trampolin efekt kod ovog tipa servisa ne dolazi toliko do izražaja, pa još uvijek imate vrlo dobru kontrolu. Dugi su servisi također vrlo kvalitetni. Moguće je proizvesti dobru brzinu i nisku putanju, što mi se sviđa. Sve u svemu, rekao bih da je Gear Hyper vrlo dobra guma za servis. Vrlo je dobra i za prijem servisa. Možda ju je mrvicu teže kontrolirati nego standardne kineske gume s ljepljivim topšitom i tvrdom, gustom spužvom. Međutim, njezina je prednost u tome što je znatno manje osjetljiva na dolaznu rotaciju. Kod pasivnog vraćanja servisa postoji nešto veća mogućnost da vam se loptica podigne iznad mrežice. S druge strane, pri napadu na servis, primjerice flipom, guma je zaista vrlo dobra upravo zbog svoje manje osjetljivosti na dolaznu rotaciju. U kratkoj je igri Gear Hyper dosta dobra, ali zahtijeva malo prilagodbu kuta reketa u odnosu na primjerice Target National. Long push, odnosno duga rezana loptica, ovom gumom može biti vrlo opasna za protivnika. Ipak i taj udarac zahtijeva malo prilagodbe
i osjećaja u odnosu na ljepljive i ostale hibridne gume koje sam isprobao. U igri dalje od stola guma je dobra, ali na višoj razini nema dovoljno krajnje brzine. Zato bih rekao da joj puno više odgovaraju igra blizu stola i poludistanca. Kontraspin ovom gumom izvodi se bez većih problema jer njezina manja osjetljivost na dolaznu rotaciju u tom segmentu znatno pomaže. Mislim da bi verzija s tvrđom spužvom bila još bolja u ovom dijelu igre jer bi pružila dodatnu stabilnost i eksplozivnost. Međutim, i ova verzija sa spužvom od 38 stupnja već je vrlo dobra. Nije mi bilo potrebno gotovo nikakva prilagodba. Kod Target Nationala u početku su mi gotovo sve loptice pri kontraspinu letjele izvan stola. S Gear Hyper su mi od prvog pokušaja gotovo sve loptice padale na stol i to s dovoljno rotacije i brzine. Guma pruža zaista odličnu konstantu i sigurnost u kontraspinu. Kut izbačaja srednje je nizak, nešto je viši nego kod Target Nationala, ali je još uvijek prilično nizak. Za test spina ponovno ću upotrijebiti Spin Sight. Izmjerit ću količinu rotacije pri izvođenju top spina na rezanu lopticu koju izbacuje robot. Ponovno ću izvesti 30 ponavljanja kako bih dobio kvalitetan prosjek, a rezultat ću usporediti s rezultatima guma Hurricane 3 National i Target National. Mehanika udarca pri izvođenju top spina podsjeća na SN i Butterfly hibridne gume. Ako želite dobiti kvalitetniji udarac, dalje morate uključiti cijelo tijelo. Međutim, u igri se ovom gumom možete mnogo lakše izvući, čak i kad niste idealno postavljeni na lopticu. Ukratko, Gear Hyper mnogo više otprašta od primjerice Target National. Nakon 30 udaraca dobio sam prosjek od 120 okretaja u sekundi. Udarac s najviše spina imao je 131, a onaj s najmanje 110 okretaja u sekundi. Prosječna brzina iznosila je 32 km/h. Moram reći da me Gear Hyper ponovno iznenadio rezultatima ovog mjerenja. Iskreno, prema osjećaju pri udarcu rekao bih da nju Target National proizvodi više rotacije, ali zapravo su te dvije gume vrlo blizu. Zbog ljepljivosti, tvrđe spužve i samog osjećaja pri kontaktu s lopticom očekivao sam da će Target National proizvoditi nešto više spina. Međutim, mjerenja su pokazala suprotno, Gear Hyper proizvodio je malo više rotacije. Mjerenja su provedena s istim drvom, istim lopticama i istom vježbom na robotu. Ipak, moguća su manja odstupanja jer testovi nisu provedeni istog dana, pa sam jedina varijabla u ovom mjerenjima bio ja. Možda sam jedan dan bio malo bolje raspoložen ili sam jednostavno izveo kvalitetnije udarce nekog drugog dana. U svakom slučaju možemo zaključiti da su ove dvije gume vrlo blizu prema količina spina koje mogu proizvesti. Gear Hyper ima lijep i linearan razvoj brzine koji mi se sviđa i idealno odgovara mojem backhandu. Za moj forehand ta brzina ipak nije idealna. Krajnja brzina manja je od one koju tražim na forehandu, dok je bazna brzina viša, što mi više odgovara na backhandu. Zbog toga je ova guma gotovo idealna za moj backhand, ali osobno je ne bih preferirao na forehandu. Naravno, to se odnosi na moj stil igre. Vjerujem da bi Gear Hyper velikom broju igrača vrlo dobro odgovarao i na forehandu.
Ravni udarci i pasivni blok vrlo su dobri, kao i aktivni blok. Općenito, kad možete iskoristiti brzinu protivnikove loptice, guma funkcionira odlično. S druge strane, primijetio sam da sam imao protiv pasivnih igrača, primjerice klasičnih blokera, nešto više problema s probijanjem njihove obrane i završavanjem poena. Osim toga, guma pruža veliku sigurnost, čak i pri bržim udarcima, ali na višoj razini igre ipak joj nedostaje još malo krajnje brzine. Flip sam već spomenuo kod prijema servisa, ali još ću jednom naglasiti da je Gear Hyper zaista odlična za gotovo sve vrste flipa. Imate osjećaj da jednostavno ne možete promašiti. Guma ulijeva iznimno mnogo povjerenja pri izvođenju ovog tipa udarca. Prije zaključka pokazat ću vam još nekoliko isječaka s turnira na kojem sam ovu gumu koristio na backendu, zalijepljenu na drvo Sunway Froster Pro. Krenimo sada na zaključak. Gear Hyper još je jedna Sunwayeva hibridna guma, ali ima nešto drugačije karakteristike od New Target Nationala koje sam prethodno recenzirao. Za Target National rekao sam da je hibrid koji je slični kineskim gumama s gustom spužvom i ljepljivim topšitom nego Tensor gumama. Za Gear Hyper rekao bih da je pravi hibrid. Nalazi se otprilike na pola puta između tenzorskih i klasičnih kineskih guma. Sviđa mi se pri servisu, a posebno je dobar u bloku gdje pruža vrhunsku kontrolu, te pri kontraspinu i flipu gdje imate osjećaj da je takve udarce gotovo nemoguće promašiti. Guma općenito mnogo toga oprašta, ne morate biti idealno postavljeni na svaku lopticu,
a spužva se prilično jednostavno aktivira. Ovdje ipak moram nešto napomenuti. Top sheet i spužva pod prstima djeluju prilično kruto, ali tijekom igre nemate takav osjećaj. U kontaktu s lopticom guma djeluje znatno elastičnije. Upravo zbog te krutosti treba biti pažljiv pri skidanju gume s drva. Ja sam je mnogo puta premještao s jednog drva na drugo jer sam želio provjeriti kako reagira na različitim drvima. U jednom sam trenutku malo brže povukao pri skidanju i spužva je pukla na nekoliko mjesta. To je naravno bila moja pogreška. Želim vas upozoriti da Gear Hyper skidate s drva malo pažljivije. Evo, mogu vam pokazati na što mislim. Kao što vidite, spužva je dosta popucala, budući da je malo kruća. Oštećenje se odmah prenijelo i na top sheet. Zato budite oprezni pri skidanju ove gume s drva. Još jedna stvar koju do sad nisam spomenuo jest bustiranje. Mislim da za njim uopće nema potrebe. Vjerovatno ga je moguće napraviti, ali ja ga nisam ni pokušao bustirati jer smatram da za svoj stil igre time ne bih dobio bolje nego vjerovatno lošije performanse. Kao što sam već rekao, za svoj stil igre ne bih koristio je na forehandu. Možda bih eventualno probao verziju sa spužvom od 39 stupnjeva. Međutim, na backhandu mi je zaista odlično sjela, posebno zbog dobro pogođene bazne i krajnje brzine, te linearnog i predvidivog razvoja snage. Igračima koji igraju blizu stola i na polu distanci, Gear Hyper mogao bi biti vrlo zanimljiv izbor. Osim toga, riječ je o gumi koja zaista nije skupa, posebno u današnje vrijeme kada cijene stolnotenisskih guma sve više pretjeruju. Mislim da ovom gumom može igrati vrlo širok raspon igrača, od početnika do vrlo naprednih i profesionalnih igrača. Igrači s boljom tehnikom koji mogu uložiti više snage u udarac moći će iskoristiti puni potencijal ove gume. S druge strane, oni koji su tek počeli igrati moći će pravilno razvijati osnovne prokrete jer ih guma u tom neće sputavati. Dobit će kontroliranu i predvidivu gumu koja nije pretjerano brza, divlja ni teška za ukrotiti. Još jednom moram istaknuti vrlo dobru cijenu od 25 eura koje možete dodatno sniziti upotrebom mojeg koda za popust. Pa ako odlučite kupiti Sunway Gear Hyper ili bilo koji drugi Sunway proizvod u njihovoj internetskoj trgovini, možete upotrijebiti moj kod DGRT5 i ostvariti popust na sve proizvode u košarici. Link na službenu Sunway internetsku trgovinu nalazi se u opisu videa. Ako ne želite propustiti sljedeće videe, pretplatite se na kanal, slobodno lajkajte i podijelite ovaj video ako mislite da bi nekome mogao biti koristan. Do sljedećeg puta, uživajte u pinganju.